Visinske pripreme za opće izbore 2022. su već u punom zamahu, a novo političko pomjeranje tla upriličio je Semir Efendić izlaskom iz SDA. Bakira to izgleda nije mnogo zabrinulo, šta više nastavio je svojom ustaljenom retorikom i nabrajao sve one koji su do sada istupili iz te stranke. Naravno, ni podaštavajući njihov rad i uvrijedivši jednu cijelu rasu ničim izazvan. Izlazak iz stranke je Efendić danas i obrazložio. Govorio je o narednim izborima kao član stranke za BiH, a nagovještava da se raspad SDA neće zaustaviti njegovim izlaskom. Prihvatio sam prijedlog ili ponudu od predsjedništva stranke za Bosnu i Hercegovinu da budem imenovan za vršioca dužnosti predsjednika ove stranke. Dvije su stvari koje smatram važnim istaći, zbog kojih vjerujem da je moguće postići važne i značajne rezultate. Prvo je program stranke za Bosnu i Hercegovinu koji se može sažeti u samo njezino ime. Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Danas mislim da imamo svega više nego države. Imamo jednu duboku institucionalnu krizu. Ta kriza je uzrokovana najprije iz političkih stranaka koje su također institucije našeg sistema. I ja sam lično uvjeren da se ona može riješiti samo iz pravca političkih stranaka. Mislim da imamo svega više od rada institucija u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da smo već dugo vremena ušli u jedan čorsokak, na jednu stramputicu političku. Kada sam lično stekao uvjerenje da moj dalji angažman u organima SDA ne može dati doprinos ili da ja ne mogu pružiti doprinos promjenama političke situacije u našoj zemlji, odlučio sam se na ovaj korak, uvjeren da će to na ovaj način biti moguće. Vjerujem da će biti i političara, ali i građana, intelektualaca koji će se u narednom periodu pridružiti. Ovo je naš prvi korak, tako da u narednom periodu sigurno ćemo imati pravovremene informacije za svaki slučaj kada neko od onih koji budu željeli krenuti zajedno sa nama to zvanično kaže, da ja ne bi ni u čije ime to govorio. Da li će izlazak uticati na stranku demokratske akcije, to će vrijeme pokazati, ali mislim da je evidentno da jedan broj takvih procesa koji se dešavao u posljednje vrijeme je uzrokovao slabljenje političkog rezultata. Ja sam obavio jedan razgovor sa predsjednikom Izetbegovićem prije nekoliko mjeseci u stranci demokratske akcije. Razgovarali smo malo o ukupnoj situaciji i moram reći da je on tada rekao da smatra da sam ja jedan od boljih kadrova u stranci demokratske akcije, da trebam biti na nekom nivou u budućnosti premijer, ministar ili nešto tako. Ja sam bio mišljenja da ako nema kvalitetne stranačke organizacije, programa kojeg se držimo dosljedno i provođenja kadrovske politike, jedan pojedinac ne može napraviti ništa, bilo ko o kome da se radi, vezano za izjavu predsjednika. Pa to je jedan sportski žargon, ne znam da li to uopće komentarišem. Možda je bilo bolje da je predsjednik rekao da dovedu dobrog igrača umjesto onoga što je rekao. Vjerujem da će neki od vijećnika se pridružiti, ali to nije najvažnije. Ja sam sa gospodinom Konakovićem bio stranački kolega unutar izvršnog odbora SDA u kantonu Sarajevo. Bili smo zajedno u kritici određenih stvari, međutim, meni lično nije dovoljno samo da znam šta ne valja. Ja moram znati i šta valja i prije nego sam se odlučio na taj korak, morao sam otprilike složiti u glavi viziju i naći neko rješenje. I evo, našao sam ga. Mogu reći da mi je želja također da na izbore izađemo samostalno, bez dakle prethodno formirane koalicije. Ako bi ona bila neka nužnost nakon završetka izbora, o tome bi se tada razgovaralo, ali je najbolje da za njom nema potrebe.